Na temelju molbe našeg načelnika, evo mene je pripala čast da pročitam čestitku od efendija Admira Muhića, ali prije svega u svoje osobno ime ja vas sviju pozdravljam, onim redom kako vas je pozdravila i naša voditeljica. Sad ćemo pročitati čestitku. Poštovani gospodine načelniče, predsjedniče općinskog vijeća, uvaženi vijećnici, hrvatski branitelji i dragi gosti. Iskreno mi je žao što zbog obaveze džuma namaza ne mogu biti s vama, sa stanovnicima općine Cetingrad, ali od srca čestitam dan općine svim stanovnicima općine Cetingrad. Danas u propovjedi na džuma namazu govorit ću o ljubavi prema domovini, a ovaj kraj je najbolji primjer tome. Slavimo 7. kolovoza 1995. kao dan općine Cetingrad, dan kad je Cetingrad oslobođen veličanstvenom operacijom Oluje. Sa dubokim poštovanjem sjećamo se svih branitelja koji su dali život za našu slobodu, uključujući i više od 1100 muslimana palih za domovinu. Kao imam u Maljevcu, ponosan sam što u slobodnoj Hrvatskoj gradimo islamski centar, te na području općine Cetingrad imamo i 2 džemata, džemat Bogovolja i džemat Maljevac, što dokazuje visoku razinu vjerskih, a i ljudskih sloboda u Cetingradu. U općini Cetingrad, odnosno u osnovnoj školi Cetingrad, radio sam punih 26 godina. Stoga ovu općinu ne doživljavam kao dužnost, već je osjećam srcem i dubokim prijateljstvom. Džemat Maljevac stoji na ulazu u Republiku Hrvatsku i ulazu u Europsku uniju. Stoga smo svjesni da na tom mjestu predstavljamo svoju domovinu. Naša je trajna dužnost graditi zajednicu, pokazivati domoljublje i poštenim radom dokazati. Poginulim braniteljima neka je laka hrvatska zemlja i vječni rahmat. Vama i cijeloj općini Cetingrad želim mir, slogu i Božji blagoslov. S poštovanjem, selam aleikum, mir i dobro, Admir Efendija.